poštovani kolege, dobar vam dan. Hvala vam što ste došli. Uvaženi predstavnici medija, želim vam dobrodošlicu na našu godišnju preskonferenciju. Iako smo ovdje mjesec i pol dana, smatramo da postoje bitne stvari i događaje u protekloj godini koje trebamo pomenuti. Svakako najvažniji događaj koji se desio u prošloj godini je promjena izvršne vlasti u općini Novi Grad nakon 12 godina, dolazak nove administracije i evo mjesec i pol dana našeg grada. Ono što se desilo pored izbora načelnika bilo je uspješno formiranje općinskog vijeća u proteklom periodu. Jučer smo imali prvu radnu sjednicu gdje su sve odluke na vijeću donesene jednoglasno. To nije bila česta praksa u općini Novi Grad do sada. Mi smo u predizbornu kampanju krenuli sa ozbiljnim programom koji se zove Pokrenimo Novi Grad zajedno. Ovaj program ima mnogo sadržaja. Ja pozivam medije da prate realizaciju ovog programa kroz vrijeme koje je pred nama, a i kroz vrijeme koje je proteklo iza nas. Realizacija programa je veoma ambiciozna, u njemu sve ne zavisi samo od općine Novi Grad kao nivoa vlasti, međutim, mi ćemo u svakom momentu kada dođemo do problema, kada dođemo do situacija da od nekog drugog zavise određeni procesi, imenom i prezimenom reći o kome se radi, da li to bila institucija, da li to bili pojedinci i tako dalje, bez obzira kojoj stranci pripadali, na kojoj poziciji bili i tako dalje, mi ćemo građanima jasno i glasno reći zašto nešto ne možemo realizovati ako naiđemo na takve probleme. Ja ću reći da smo se mi u proteklih mjesec i pol dana dotakli skoro svih tačaka našeg programa, provjerili smo stanje po tom pitanju, možemo na kraju godine reći neki pogled iznutra, iz općine. Ja ću odmah reći da se on nije značajno promijenio, i dalje vjerujemo da sve iz našeg programa možemo realizirati. Naš osnovni cilj je da općina Novi Grad bude najrazvijenija općina u Bosni i Hercegovini, ona jeste strateški najvažnija općina u državi, uz dobar pristup i rad u ovome što budemo raditi u narednom periodu, vjerujemo da ćemo u tome uspjeti. Ja ću se dotaći samo nekoliko tačaka iz programa i reći šta su nam planovi kada je u pitanju rad u narednoj godini. Prije svega, kada je u pitanju rad općinske administracije, smatramo da treba napraviti određene promjene u samoj njenoj organizaciji. Administrativni dio službi koji djeluje treba biti odvojen fizički od ostalog dijela službi u kojima se radi. Rokovi za rješavanje predmeta građanima moraju se strogo poštovati. Svi odgovori na zahtjeve građana, bilo da se radi o upravnom postupku, rješavanju, izdavanju različitih rješenja, dozvola, odluka i tako dalje, moraju biti u pismenoj formi. Ukoliko građani ne dobiju u roku određene predmete, oni moraju biti pismeno informisani o razlozima za to. Mi ćemo uraditi određene reorganizaciju prostora zgrade općine Novi Grad, tako da ćemo u jednom dijelu zgrade imati administrativni dio službi koji će raditi sa građanima, a u ostatku zgrade će se raditi kao što je to i svugdje na svijetu. Ljudi koji direktno dolaze, ljudi koji rade na predmetima neće moći biti u direktnom kontaktu sa ljudima čije predmete rješavaju. Ovo je jedan prostor u kome se javlja prilika za različite manipulacije, korupciju, pokušaje korupcije i tako dalje. Čak imali smo slučajeve nasrtaja na naše uposlenike od različitih ljudi koji smatraju da njihovi interesi mogu biti riješeni na drugačiji način. Imamo plan narednog godine ovo riješiti drugačije. Također imamo jedan značajan problem, tiče se nelegaliziranih objekata u općini Novi Grad. U sklopu ove reorganizacije formirat ćemo i odsjek za legalizaciju objekata. Ovog momenta imamo više od 12.000 nelegalnih objekata, prije svega individualnih stambenih objekata i kuća, za čiju realizaciju treba ozbiljan kapacitet, odnosno legalizaciju, i mi ćemo u narednom periodu formirati jedan odsjek za legalizaciju u sklopu službe koja to radi. Također posvetiti se ozbiljno regulacijnim planovima od kojih zavisi ova legalizacija u najvećem dijelu općine Novi Grad. Sljedeća stvar koju ću pomenuti je budžet od kojeg zavisi sve što budemo radili u općini Novi Grad. Mi smo jučer usvojili na općinskom vijeću nacrt budžeta za 2013. godinu. Ako poredimo socijalne i kapitalne izdatke iz ovog budžeta, on je sigurno razvojni budžet, obzirom da su sredstva predviđena za kapitalne projekte veća od 8 miliona maraka, dok je za socijalne i druge tekuće izdatke predviđeno oko 4 miliona maraka. Naravno, u ovo ne ulazi prosjek, odnosno sredstva koja se izdvajaju za administraciju, ali mogu slobodno reći ako razmatramo da li je ovaj budžet razvojni ili socijalni, on je sigurno više razvojni nego je socijalni. Smatram da u narednom periodu općina Novi Grad treba uraditi značajan dio posla kako bi budžet bio povećan u njegovom ukupnom iznosu. U tom smislu mislim da je potrebno da mi pravilno strateški upravljamo gradskim građevinskim zemljištem koje nam je na raspolaganju, koje je jako atraktivno za razliku od drugih općina u Bosni i Hercegovini, a za razliku od općina u Sarajevu mi ga imamo više. Imamo više slobodnog prostora za različite vrste gradnje. Također smatramo da će biti neophodno da privredni ambijent u općini Novi Grad bude znatno poboljšan. Mi smo već uspostavili kontakte sa mnogo firmi koje djeluju u općini Novi Grad i izvan općine Novi Grad.
radit ćemo tako i trudit ćemo se da ove firme imaju najbolje mjesto za svoje poslovanje i rad u općini Novi Grad. Otprilike u narednom periodu imat ćemo početkom naredne godine preseljenje sjedišta nekih banaka, dvije banke otprilike bi trebali krenuti u početku naredne godine sa svojim sjedištem u općini Novi Grad. Za nas je to značajno jer se određeni porezi uplaćuju po mjestu sjedišta firme. Također, prvi put u budžetu općine Novi Grad planirali smo određena sredstva za poticaje privrede. Znate da ranije su postojala sredstva za poljoprivredu, i dalje ćemo imati određeni dio sredstava za poticaje poljoprivrede, ali općina Novi Grad nije Čapljina, ovo je općina u glavnom gradu države i mi moramo imati određena sredstva da bi bili u mogućnosti biti saradnici i partneri našim privrednicima koji rade u općini Novi Grad. Imaćemo programe kroz koje ćemo ova sredstva realizirati zajedno s njima. Također, jedan od načina na koji ćemo popraviti stanje našeg budžeta u narednoj godini će biti upravljanje imovinom općine koja je značajna. Općine poput Starog Grada i Centra imaju znatno veće prihode od imovine općine, iznajmljivanja prostora, garaža i tako dalje. Mi ćemo i kroz taj segment pokušati povećati prihode općine u narednoj godini. Vjerujem da ćemo na kraju naredne godine imati znatno veći budžet o kome ćemo razgovarati, uprkos krizi koju imamo u državi, ali ona nas neće u tome pokolebati. Veoma značajan dio našeg programa odnosio se na infrastrukturu, na infrastrukturne projekte sa kojima općina Novi Grad ima dosta problema. Ja ću vam reći nešto o tome šta smo uradili ovih mjesec i pol dana i šta nam je plan za narednu godinu. Prije svega imamo tešku situaciju kada su u pitanju školski objekt na određenim područjima općine. Mi smo dogovorili sa općinom Novo Sarajevo da krenemo u zajedničku izgradnju škole na aneksu. Srušen je stari objekat koji se nalazio na tom prostoru gdje je planirana škola, izdata urbanistička saglasnost za ovaj školski objekat. Do građevinske sezone bit će izdata i građevinska dozvola i mi smo predvidjeli sredstva u budžetu zajedno sa općinom Novo Sarajevo da krenemo u izgradnju ovog školskog objekta. Također, budžetom je predviđeno ukupno 1.200.000 za izgradnju i rekonstrukciju školskih objekata u općini Novi Grad. U to spada proširenje škole u Dobroševićima, tražit ćemo od Ministarstva obrazovanja da zajedno s njima idemo u taj proces. Trenutno je najalarmantnija situacija od svih školskih objekata u ovoj školi gdje je više od 90 učenika dnevno po jednoj učionici. Također imamo krovove osnovnih škola Fatima Gunić i Umihana Čuvidina koji bi trebali biti završeni u narednoj godini. Imamo utopljavanje školskih objekata koje je u toku, jedna škola je već završena, Avdo Smajlović u Buča Potoku. Imamo sredstva za još dvije škole, nedavno smo potpisali ugovori za osnovnu školu Mak Dizdar gdje smo od Federalnog ministarstva prostornog uređenja dobili sredstva za utopljavanje ove škole. Općina će u svom budžetu planirati sredstva za zamjenu stolarije za ovaj školski objekat. Od infrastrukturnih projekata u narednoj godini, pored školskih objekata, pomenuo bi saobraćajnu infrastrukturu. Planirano je oko 2 miliona maraka za rekonstrukciju cesta i puteva na općini Novi Grad, što je stalna stavka u budžetu, odnosi se na različite rekonstrukcije. Ono što je ove godine karakteristika i dio sredstava koji će ići za sufinansiranje rekonstrukcije ulice Adema Buče, koja je jedna od onih koja je u najtežem stanju na našoj općini, to je cesta od kantonalnog značaja, obzirom da je koriste vozila javnih preduzeća Gras i komunalno preduzeća Rad. Vi znate da je to cesta koja kanton Sarajevo povezuje sa gradskom deponijom. U narednoj godini bi trebala ići rekonstrukcija ove ceste u potpunosti. Nisu bili planovi direkcije cesta u tom smjeru, ali smo dogovorili da zajednički radimo cijelu rekonstrukciju ulice Adema Buče u narednoj godini. Meni je žao da se ona nalazi u ovakvom stanju kakvom je sada. Razlog za to je što se je krenulo u izgradnju separatne kanalizacione mreže više iz predizbornih razloga nego iz stvarne namjere da se ljudima pomogne, tako da je ulica ostala u ovakvom stanju kakvom je sada. Mi smo pokušali intervencijati, uspjeli isposlovati kod preduzeća koji je izvođač radova da se uradi zatvaranje dijela kanala koji je kroz tu ulicu, ali nažalost zbog vremenskih uslova nisu to bili u stanju dovršiti do kraja. Na to nismo mogli više utjecati nego što smo ovo uradili, ali evo u narednoj godini ćemo prema svim planovima završiti rekonstrukciju te ulice. Također imamo jedan objekat koji smo rekli da je neophodno raditi rekonstrukciju, radi se o Domu zdravlja Kumrovec. Mi smo predvidjeli 350.000 konvertibilnih maraka u našem budžetu i tražit ćemo ostatak sredstava za barem prvu fazu njegove rekonstrukcije u narednoj godini od Ministarstva zdravlja kantona Sarajevo. Projektna dokumentacija za ovu rekonstrukciju je pri kraju, trenutno je u toku revizija projekata u smislu zaštite na radu i mislim da će ti procesi uskoro biti završen. To je onaj dio koji radi općina Novi Grad, koji ne može biti završen bez nas. Gledat ćemo da to bude završeno što ranije.
Kada je u pitanju rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, mi imamo posebne probleme u dijelovima općine od Dobroševića do Briješća, gdje značajan broj građana ima otežano ili nikakvo snabdijevanje vodom. Do sada smo održali nekoliko sastanaka sa predstavnicima vodovoda i kanalizacije, što je javno komunalno preduzeće koje nosi glavninu posla u ovom slučaju. Ja moram reći da mi je žao da je ovo preduzeće u jako teškom financijskom stanju. Volio bi da nisu u tako teškoj situaciji, da mogu brže i promptnije reagovati na naše potrebe i zahtjeve. Nadam se da će to u narednom periodu biti tako. Uglavnom, u proteklom periodu je realizovan projekat rekonstrukcije i izgradnje vodovodne mreže u Dobroševićima i Bojniku. Utrošeno je oko 7 miliona maraka, do sad nemamo ni jednog efekta od svega toga. Sistem nije pušten u funkciju i mi smo imali sastanke sa predstavnicima vodovoda, tražeći od njih da utvrdimo dinamiku kada će se to desiti. Zajednički smo išli kod ministra prostornog uređenja, ja i direktorica kantonalnog preduzeća vodovod i kanalizacija, gdje smo tražili da sredstva za ovu godinu od milion maraka budu uplaćena i dodatnih 600.000 maraka planirano u budžetu za narednu godinu. Ukoliko bude ovako, imamo obećanja iz vodovoda da će ovaj projekat i cijeli sistem vodovodnog snabdijevanja Dobroševića i Bojnika biti stavljen u funkciju. Pored područja koje je obuhvaćeno regulacionim planom, pokrenuli smo procedure da objekti, individualni stambeni objekti koji nisu u obuhvatu regulacionog plana, također budu priključeni na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Mislim da su ovo vrlo važni infrastrukturni projekti na kojima ćemo raditi u narednoj godini, a vi ćete se imati priliku uvjeriti u efikasnost njihove realizacije. Kada je u pitanju bolji ambijent za život u Novom Gradu, također krenuli smo sa pripremama za određene projekte koje smo pomenuli u našoj platformi, izbornom programu. Radi se o izgradnji značajnijih objekata kao što su Kongresni centar Sarajeva ili Sportsko-rekreativni centar Dobrinja. Ovo su objekti koji zahtijevaju značajne pripreme prije toga, obzirom da o njima do sad niko nije govorio ništa niti radio. Mi smo počeli sa pripremom provedbeno-planske dokumentacije koja će biti preduslov za realizaciju ovih projekata u narednom periodu. Imali smo značajne probleme kada je u pitanju predškolski odgoj na naseljima Dobrinja ili Pašina. Blizu smo jednog rješenja koje nadam se da ćemo biti uskoro u mogućnosti da nas saopštimo, gdje ćemo imati puno kvalitetnije riješeno pitanje predškolskog odgoja za područje Dobrinje, tačnije prostor za obdanište koji će biti vjerojatno najbolji u gradu i kantonu Sarajevo. Taj posao je pri kraju, ali evo ja ne bih još govorio o detaljima prije nego što to sve bude detaljno potvrđeno. Radili smo i na nekim drugim projektima koji mogu već u narednoj zimi poboljšati uslove za naše najmlađe. U pripremi je realizacija jednog projekta klizališta na Dobrinji. Mi znamo da je klizalište koje imamo na Zetri poprilično daleko od općine Novi Grad, da je značajan broj djece, na primjer na Dobrinji je 40.000 stanovnika, a blizu su i druga naselja. I evo, u toku je priprema tog projekta da se u naselju Dobrinja u zimskom periodu od januara do marta postavi klizalište za djecu. To su neki od najznačajnijih projekata koje bih ja evo pomenuo u ovom uvodnom dijelu i naravno vrlo rado ću odgovoriti na sva pitanja koja budete imali prema meni. Ponavljam još jednom, naš cilj je da budemo najbolja općina u Bosni i Hercegovini, to uvjeravam vas da ćemo u tome uspjeti. Ja vas pozivam da nas pratite, da nas podržite i da budete dio jednog pozitivnog nastojanja, da potencijale koje imamo iskoristimo i tako budemo primjer svim drugima u Bosni i Hercegovini kako se javni posao, politika, država, općina može voditi na jedan odgovorniji, bolji i efikasniji način.